Pa hvala na čestitkama. Mi smo i rekli kad smo ispali da ćemo se vratiti brže nego što smo mislili, što su neki drugi mislili, i da ćemo biti jači nego što smo bili. I mislim da to na tragu ovoga i je danas. Mogu reći da smo jučer prvi puta s loptom bili. U ponedjeljak smo počeli pripreme. Prvi 22-23 minute sam prezadovoljan, tako da nemamo šta drugo reći. Ekipa Nexa je puno šira, puno jača, veću rotaciju ima. Mislim da su to puno i veći profesionalci koji su možda došli spremniji nego naši ovi dečki. Ali dobro, prva utakmica i vidi se da tu ima materijala. Malo smo deficitarni na desnom krilu, jer nam se Božičić vratio sa svjetskog prvenstva ozlijeđen. I to je onaj problem sad što vučemo. U međuvremenu smo drugo desno krilo pustili u Slovačku. Dobro, nešto ćemo pokrpati. Mislim, ima dosta još za raditi. Ja bi to trebalo biti sve na dobrom putu. Ekipa je pomlađena. Oni svi što su ostali prošle godine su tu na okupu. Došao nam i Marin Greganić, vaš mislim, krilo za koje nemamo šta puno govoriti. Mislim da mu je ovo sad jedna prilika da konačno odigra u kontinuitetu barem godinu dana u Premier Lige dvije, pa da vidi i svoje mogućnosti. Imamo mladu ekipu i moramo dosta raditi. Vjerujem da do zadnjeg kola u prvom dijelu kad budemo igrali s Nexom u Vinkovcima da će to biti puno bolje i da ćemo pružiti puno bolji otpor. Neka bude tako i puno uspjeha bez ozljeda. Hvala i također želim i ekipe Našica i da ih vidimo opet u Ligi za prvaka i borbi za vrh tablice.